Legendarna lokacija knjižnice Palača Modelo nakon 57 godina trajno je zatvorila svoja vrata, čime se produbljuje finalna faza nastanka nove knjižnice u kompleksu Benčić. Još u subotu smo radili sa korisnicima, još uvijek nismo bili zapravo u potpunosti svjesni da je to zapravo to. Tako da, s jedne strane emotivno, ali s druge strane vrlo sretno, jer znate, kada čovjek planira, ide tako u nešto ljepše, bolje, ne samo za nas kao djelatnike, nego za sve naše korisnike, za građane Rijeke, onda to čini čovjeka i sretnim. Knjižničari Gradske knjižnice Rijeka imaju pred sobom izazovan zadatak. 77.474 knjige za dva tjedna pravit će društvo uskoro stižućim knjigama iz filodramatike. Na svakoj lokaciji oko tih nekih 70.000 svezaka i onda sve to treba pedantno spremiti i očuvano prenijeti i posložiti ovdje, a ovdje paralelno se slažu police, prostor dobiva sve te konture. Konačno otvorenje nove gradske knjižnice Rijeka u Benčiću planuje sredinom prosinca. Taman pred Božić, to je onako dobar neki novogodišnji božićni poklon. To je naš idealan scenarij, budu li sve radnje išle ok, dobijemo li uporabnu dozvolu, dobijemo li ove pristupne staze do knjižnice, te sve uspijemo adekvatno opremiti. No bez obzira na radove i ove godine, građane očekuje bogat program tijekom mjeseca Hrvatske knjige. Tu su nam naša dva rezidenta, odnosno rezidenti rezidentica, Filip Rutić i Katja Grcić. Mi smo im domaćini kroz rezidenciju Kamov u Rijeci. Oni ovdje stvaraju po 15 dana. Dio toga su i književni autorski susreti sa njima. Osim njih tu je i Marilena Dužman, uvelike poznata ljubiteljima Ljubića, a kako je cijeli mjesec Hrvatske knjige posvećen prevođenju knjiga, organizatori su pripremili veliki panel susret na tu temu te mnogobrojne radionice. Cijelu priču 11. studenog zaokružit će prezentacija novog vizualnog identiteta i web stranice Gradske knjižnice Rijeka te dodjela književne nagrade Drago Žerve 15. studenog.